Kada bi vam netko rekao da čovjek poput biljaka može živjeti gotovo isključivo od sunca i vode, vjerojatno biste pomislili da je skrenuo s uma. Indijski jogi Hiraratan Manek, međutim, živi je dokaz da je to moguće. Solarna joga, što je naziv discipline koju prakticira, nije smišljena kako bi se odreklo od hrane, već postiglo mentalnu, tjelesnu i duhovnu ravnotežu gledanjem u sunce. Manek se podvrgnuo i medicinskim testovima, te pod strogim nadzorom proveo više od 300 dana bez unosa čvrste hrane. U Hrvatsku je stigao po drugi puta kako bi održao seriju predavanja. Solarnom jogom počeo sam se baviti sa 55 godina, a u toj disciplini postigao sam uspjeh u dobi od 57 godina. Razlog je bio želja da otkrijem tajne te drevne znanosti. Vitalni 72-godišnjak danas predaje o solarnoj jogi diljem svijeta. To je ono što propovijedam po svijetu, kako bi cijelo čovječanstvo izvuklo korist od mojeg tijela i duše. Sa solarnom jogom treba biti iznimno oprezan jer gledanje u sunce može izazvati sljepoću. Ipak, Manek tvrdi da od solarne joge ima i mnogo koristi. Ima mnogo benefita. Postiže se savršeno mentalno zdravlje, mentalni mir, rješavate se svih fizičkih tegoba. Moguće je izliječiti čak i bolesti poput raka, AIDS-a, dijabetesa, osteoporoze. Tu imamo odlične rezultate. Duhovno ste također zdraviji. Ako želite, možete znatno manje jesti, pa čak se i osloboditi potrebe za hranom na mnogo, mnogo dana, pa čak i godine. Jogi tvrdi da nije jeo ništa od 1995. godine. Da, nisam unosio čvrstu hranu i to sam dokazao pred liječnicima čak 3 puta. Dokazao sam da mogu živjeti samo od vode kroz duža razdoblja. 211 dana, 411 dana, 130 dana i tako dalje. Za Manekove tehnike zainteresirali su se i znanstvenici koji rade na svemirskim programima. NASA je financirala određene liječnike i znanstvenike koji su proučavali efekte svjetla na ljudsko tijelo. Ti znanstvenici promatrali su me na Thomas Jefferson Univerzitetu u Filadelfiji kroz 430 dana. I svi oni se slažu da gledanje u sunce zaista funkcionira na ljudskome tijelu. Manek početnicima poručuje da slijede pravila solarne joge, te da u sunce gledaju samo u sigurne sate, odmah po izlasku i netom prije zalaska. Objasnio je kako se ljudsko tijelo može napuniti energijom sunca. Mi jedemo kako bismo unijeli energiju iz hrane, međutim, ono što jedemo je sekundarni izvor koji je originalno potekao od sunca. Ako nema sunca, ništa neće rasti. Ljudsko tijelo ima mehanizam s kojim može apsorbirati sunčevu energiju izravno. No Manek nije jedini koji živi od sunca. Znamo da je u povijesti mnogo ljudi tako živjelo. Odnedavno je otkriveno, što je zanimljivo, da postoji zajednica u Rusiji koja generacijama živi samo od sunca, što sada znanstvenici istražuju. Ideja da se može živjeti samo od sunca vrlo je privlačna i zanimljiva. Svima koji se odluče poslušati Manekove savjete i isprobati tehnike solarne joge, ipak bismo preporučili krajnji oprez. I'd rather go blind.